U nedjelju će se 12. prosinca od 7 do 19 sati održati izbori za članove vijeća mjesnih odbora i gradskih četvrti na području grada Osijeka. Bira se 8 vijeća mjesnih odbora i 7 gradskih četvrti. Gradsko je izborno povjerenstvo odredilo ukupno 42 biračka mjesta, dva više nego na izborima 2006. godine, a nova su na Filipovici i u Tvrđavici. Poziv našim sugrađanima da iziđu 12.12. na izbore za mjesne odbore i gradske četvrti, jer upravo mjesnim odborima i gradskim četvrtima se odlučuje o prioritetima i u budućnosti svake ulice, svake ceste, svakog novog, svake zelene površine.